Pred nama je peto izdanje Međunarodnog festivala Pjenušasa u Višnjanju, koje će se održati 8. i 9. prosinca u tamošnjoj palači Sinčić. Na festivalu će izlagati brojni proizvođači pjenušavih vina iz Hrvatske, Slovenije, Austrije i Italije. Festival se dakle održava u samom srcu starogradske jezgre Višnjana i predstavlja kombinaciju vrhunskih pjenušavih vina i bogatih istarskih delicija. Osim uživanja u jedinstvenom pjenušavom nektru, u sklopu festivala bit će organizirane i dvije vrhunske stručne radionice na kojima će polaznici moći obogatiti svoje znanje o pjenušcu, čija je proizvodnja jedna od najkompleksnijih oblika proizvodnje uopće. Najbolja pjenušava vina bit će nagrađena diplomama i priznanjem stručnog žirija, a posjetitelji će uz degustaciju pjenušaca imati prilike kušati i vrhunske sirove, pršut i čokoladne praline uz odličnu glazbenu podlugu harfe i tamborica. O petom izdanju festivala razgovarali smo sa anđelom Matićem, načelnikom općine Višnjan i osnivačem festivala pjenušavih vina jedinog u Hrvatskoj. Drago mi je da postoji sve veći interes za pinušovim vinima na našim područjima, što veseli prije svega proizvođače, jer znamo da pinušova vina su najbolje od najboljeg u tom svijetu vinarstva, a ti čarovni hurići nastaju kroz marljiv trud višegodišnji, znači pinušovo kvalitetno vino ne možete dobiti u jednoj godini, nego se ponekad proces proizvodnje traje više godina, tako da ljudi će moći u Višnjanu našem petom međunarodnom festivalu vina kušati preko 80 račnih pjenušaca iz Hrvatske, Slovenije, Italije i Austrije. Naglašavam posebno Austrije, jer smo ove godine došli do novih partnera koji će sudjelovati na našem festivalu, tako da od tolikog broja račitih pjenušavih vina, svatko će moći odabrati nešto mu najviše odgovara. Znači, naš program počinje u subotu, odnosno u petak je otvorenje u 13 sati i to će trajati u 19 sati u petak. Isto tako otvaramo ponovno u subotu u 13 sati i traje u subotu, naravno, do 19 sati. Naravno, ta pjenušava vina, mi smo imali i ocjenjivačku komisiju koja je odabrala pod svih tih pjenušavih vina, naravno, proizvedene pod viračne metode, šarmati i klasična metoda, odabrani su najbolji pjenušci. Moram reći po informacijama koje imam da kvalitete su išle jako, jako visoko, a drago nam je da smo mi kao Višnjan dali svoj doprinos da se još naglasi ta potrošnja pjenušovih vina, što zapravo čini i naš višnjanski bazen proizvođača vina još interesantnim i to je još jedan dodatni motiv dolaska u Višnjan. Otvorenje petog festivala pjenušavih vina u Višnjanu održat će se u petak 8. prosinca sa početkom u 13. sati.